Nabasao si na dobru priliku. Daću ti bogatstvo. Dovoljno da zadiviš princezu. Što moram napraviti? Otiđi u špilju čuda i donesi svjetiljku. Gospodar što pozva me, 3 želje nek zaželi i njih 3 on dobit će. Zezam se, gle ovo. Baš sam nabrijan, a boljeg nema nego što sam ja. Ovog ljeta. Hej, znaš napraviti princa? Postoji puno varijanti za napraviti princa. Recimo napraviti nekog princa. O, ne. Izgledaš poput princa izvana, ali u tebi nisam ništa mijenjao. Ajde sad. Ne, ja sam gazda, dobro. Ja kažem kad ću... Stvarno? Iz Disneya. Mislio sam da princeza može kamo hoće. Ne i ova princeza. Vjeruješ mi? Oči ne zatvaraj, Gdje živi čudan ima još samo gledaj. Poput ponuda san i sada znam. Novi svijet je veći u sebe. Aladin. Uskoro u kinima.